Moj gost danas je ministar unutarnjih poslova Republike Hrvatske i nositelj liste broj 13 na predstojećim izborima u 6. izbornoj jedinici, gospodin Davor Božinović. Dobar vam dan. Dobar dan, drago mi je da sam danas ovdje s vama, Steve, u programu Radio Banovine, studija 044, i pozdrav svim Petrinjkama i Petrinjcima. Evo, između ostaloga ste i potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske, pa kolika su ulaganja Vlade Republike Hrvatske u Sisačko-moslavačku županiju? Pa, ulaganja ove vlade gospodina Plenkovića, ne samo u Sisačko-moslavačku županiju, već i u diljem Republike Hrvatske su zapravo toliko velika u odnosu na sve naše prethodnike da je to jednostavno jedan iskorak. Mi ga zovemo prvo poluvrijeme. Ovdje su naravno ulaganja prije svega u vodoodvodnju, taj dio temeljne infrastrukture, međutim imamo konkretne planove za razvoj i Petrinje i Siska i cijelog ovog kraja Hrvatske, jer se tu radi o vrlo bogatom kraju sa vrlo vrijednim ljudima koje moramo prije svega povezati sa Zagrebom. Ovo je razdaljina koja u svakoj europskoj zemlji praktički spada u nešto što se zove okolica glavnog grada. Ja se do sad, kao što vam je i poznato, sam se bavio nekim drugim pitanjima i u vladi, međutim sad kao zastupnik i ovog dijela Hrvatske ja imam nekoliko stvari koje će mi biti prioritet, prije svega izgradnja i dovršetak autoceste, jer mislim da je to preduvjet svega ostaloga razvoja. Naravno, vi ste upoznati s činjenicom da u našem mandatu se jako podigao intenzitet povlačenja europskih fondova. Mi smo naslijedili svega 9% ugovorenih sredstava od vlade SDP-a, koja možda ima dobru namjeru, međutim jednostavno oni nisu razumjeli taj proces. Ja konkretno u Ministarstvu unutarnjih poslova nisu povukli gotovo niti jednu lipu iz europskih fondova za opremanje policije. Dakle, mi smo u ovih nepunih 4 godine ugovorili 96% sredstava od onih 10 milijardi koje su bile na raspolaganju u Republici Hrvatskoj. Istovremeno pregovaramo i na neki način vodimo taj proces na razini Europske unije kako bi za Hrvatsku u sljedećih nekoliko godina osigurali značajna sredstva, ne samo kroz višegodišnji financijski okvir koji će biti više od 10 milijardi, već i kroz ovaj fond obnove također više od 10 milijardi. Dakle, i jučer smo imali razgovore sa čelnicima Europskog vijeća. Hrvatska u ovom trenutku, ali prije svega zahvaljujući i našim poznanstvima, našim angažmanom, našim pregovaračkim, ako hoćete, i vještinama, je računa na nešto više od 22 milijarde eura koja ćemo uložiti u Hrvatsku. To izgleda jedna brojka, međutim to je zapravo razina godišnjeg proračuna Republike Hrvatske, i da biste vi prije svega osigurali ta sredstva, onda kasnije ih i povlačili, zato vam trebaju ljudi. To ukoliko netko nema iskustva, ukoliko ne zna pregovarati sa europskim institucijama koje su vrlo striktne kad je u pitanju odobravanje tih javnih sredstava na razini Europske unije, ukoliko niste u stanju objasniti, a to se upravo dogodilo našim prethodnicima, oni jesu nešto pokušavali, međutim ništa nisu dobili jer nisu znali objasniti što bi htjeli. Mi smo taj trend potpuno preokrenuli i danas smo se u broju i u razini ugovorenih sredstava, dakle, izjednačili sa ostalim državama članicama, jer 10 milijardi nije pitanje hoćete li vi to nešto potrošiti, nego hoćete li napraviti takve projekte koji će dobiti zeleno svjetlo, i to je ono što
građanima i Petrinje i Sisačko-moslavačke županije i Republike Hrvatske jednostavno pruža jamstvo da ćemo i tih 22 milijarde znati iskoristiti, znati investirati u Hrvatsku, a nakon toga više ništa ne bi trebalo biti isto u smislu razine standarda u našoj zemlji. Dakle, mi se ne bavimo nikakvim političkim parolama, floskulama, radimo ozbiljan posao, radimo ga i u vrijeme ove kampanje koja je vrlo kratka i dobro da je kratka, jer Hrvatska nema vremena za čekati, kao što ni nema vremena da ljudi koji nisu radili i koji ne znaju kako se radi onaj posao koji nam može osigurati sredstva da jednostavno ne dođu u tu poziciju. To je naš jedini motiv, najveći motiv u ovoj kampanji je da zapravo izborom lista Hrvatske demokratske zajednice naši građani mogu računati vrlo sigurno na to da će nakon 4 godine se kvaliteta života i u Petrinji i diljem Hrvatske bitno povećati. Spomenuli ste puno projekata, svaki od njih je široka tema, no veliki dio stanovnika ove županije i Siska i Petrinje i dijela Banovine svakako im je interesantna tema autoceste, pa evo nećemo u širinu, ali postoji li mogućnost da se ukine cestarina barem dok se ona ne dovrši? To je pitanje o kojem se razgovara. Vi znate da mi to rješavamo i kroz kompenzacijske mjere. Dakle, s jedne strane naravno da se od tih sredstava održava autocesta jer je bitna i sigurnost prometa, dakle ne bi bilo dobro taj dio zanemariti. Međutim, mi pogotovo u ovoj korona krizi radimo sve kako bi sačuvali i radna mjesta i kako bi osigurali taj nekakav kapital koji je zapravo najvrijedniji, a to su ljudi, kroz osiguravanje isplate plaća koja je bila svih ovih mjeseci koliko nas je korona kriza pogodila, ne nas nego cijeli svijet. Dakle, mi danas u Republici Hrvatskoj, tu smo jedinstveni i u Europi pa i u svijetu, nakon ovih nekoliko mjeseci bilježimo čak određeno povećanje broja zaposlenih. Vi znate, samo u Americi je 45 milijuna ljudi ostalo bez posla. Mi smo investirali upravo u očuvanje radnih mjesta i to u privatnom sektoru sa nekih 8 milijardi. Jučer smo prezentirali program kako sačuvati radna mjesta u onim poduzećima koja zbog ove krize možda imaju problema sa plasmanom svojih proizvoda na tržištu, a sve sa jasnom vizijom da je ljudski kapital najvrijedniji kapital i da ga treba i uz pomoć države sačuvati kako bi kad ova kriza jednom trenutku prođe mogli, ajmo reći, punom forcom krenuti napred u stvaranje novih vrijednosti i naravno dohotka za naše ljude. Konkretna pitanja, ja vam naravno sad bi bilo očekivano od političara da vam kaže naravno da ćemo mi to ukinuti i cestarine. Ja bi bio neodgovoran kad bi vam sad to kazao jer to ipak trebam razgovarati sa ministrom Butkovićem i vidjeti koji je tu cost benefit. Međutim, siguran sam da ćemo i u buduće činiti sve da bi se našim ljudima olakšalo. Mi smo jedina vlada u zadnjih, ne znam ni ja, nekoliko mandata hrvatskih vlada koja je dizala i plaće i mirovine i minimalne plaće na razini Hrvatske, koja je u svim državnim službama podigla primanja i ova godina, da nije bilo korona krize, bi bila zapravo, kad govorimo o tim brojkama, neviđena u neovisnoj Republici Hrvatskoj, dakle od 90. godina. Ali eto, pogodila nas je kriza, pogodio je cijeli svijet i u tome smo prošli
puno bolje nego ostatak i Europe i svijeta, i s jedne strane zaštitivši živote i zdravlje naših ljudi, a s druge strane otvaranjem gospodarstva kroz vladine mjere koje su omogućile opstanak i likvidnosti i radnih mjesta u firmama, možemo sa optimizmom gledati na razdoblje koje dolazi. Samo bih podsjetio da smo mi uz sve ovo se uspjeli otvoriti prema turizmu i Hrvatska je u ovom trenutku ne samo ono najpoželjnija turistička destinacija zbog ljepota naše obale, već i zbog činjenice da smo postavili sustav borbe protiv virusa na način da se strani turisti najradije danas odlučuju doći u Republiku Hrvatsku. To je nešto što je postignuće i to je nešto što moramo sačuvati. Naravno, u ovoj sad kampanji svako koristi razne argumente i nas napadaju, međutim turisti dolaze, a turisti, hvala Bogu da ne slušaju razne političare u Hrvatskoj ovih dana, nego slušaju svoje vlasti, slušaju svoje zdravstvene sustave koji im sugeriraju da dolaze u Republiku Hrvatsku jer su tu najsigurniji. Spomenuli ste neke obveze koje prije niste imali, između ostalog ste i ravnatelj Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, govorimo o koroni u zadnje vrijeme. Kakvo je stanje sigurnosti u Sisačko-moslavačkoj županiji sa virusom? Evo, ja sam, kao što vidite, i danas ovdje razgovarao sa ravnateljem Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije, doktorom Brkićem. Tu je bilo par slučajeva koji su epidemiološki zbrinuti i ono što bih htio kazati, mi smo se svjesno otvorili zbog gospodarstva, zbog daljnjeg razvoja, dakle niti jedna ekonomija više ne može podnijeti onaj lockdown, dakle zatvorenost, da ne rade firme, da nema života na cestama. Naučili smo nešto o tom virusu i sigurno da je sugestija svim našim građanima, svim građanima Petrinje, Sisačko-moslavačke županije da se virus lako može izbjeći ukoliko se drži preporuka, a to znači održavanje prije svega fizičke distance, s druge strane higijene i s treće strane dakle i prostora i osobne higijene, tako da ukoliko bi se svi toga držali ne bi bilo potrebe za nikakvim dodatnim mjerama i mi činimo sve da ne uvodimo neke nove restriktivne mjere upravo zato da bi u toj fazi takozvanog novog normalnog osigurali da život ide dalje, da firme rade, da škole, dobro sad su zatvorene, na jesen da opet krenu djeca u škole, da se sačuva taj socijalni život koji je strahovito bitan za jedan normalan razvoj i djece, ali i funkcioniranje svake zajednice. Zbog toga smo mi kroz stožer i kroz zdravstveni sustav praktički 24 sata u praćenju i analiziranju situacije. Mislim da i siguran sam da ćemo ovu situaciju držati pod kontrolom, naravno uz suradnju sa svim građanima, jer neće taj virus nestati preko noći. Mi se moramo naučiti živjeti s njim, na nama je da ukazujemo na modalitete života sa virusom kako bi nam najmanje utjecao na život. Govoreći o sigurnosti, govoreći o Sisačko-moslavačkoj županiji, upravo ona ima prilično dugačku granicu s Bosnom i Hercegovinom. Kakva je situacija po tom pitanju kada govorimo o eventualnim prelascima migranata? Pa, migrantski pritisak je nešto sa čime mi živimo već nekoliko godina i on neće nestati. Dakle, uvijek će biti ljudi koji će i iz područja Bliskog istoka i sjevera Afrike nastojati se dokopati Europe jer žele doći u onaj dio svijeta u kojem se najbolje živi. Mi imamo situaciju da čak i neki u Hrvatskoj ne razumiju da to više nije izbjeglička populacija, pa i članovi SDP-a nas nerijetko kritiziraju zašto tim ljudima
se ne omogući pristup azilu, da bi oni ostali u Hrvatskoj, međutim mi na to ne možemo pristati ukoliko nije u skladu sa međunarodnim pravom. Druga stvar koja je mene dočekala na ovom mjestu, na granici sa Bosnom i Hercegovinom, koja je zapravo glavna ruta sada, ta vlada nije uložila ništa. Dakle, od 85 milijuna eura koje su imali na raspolaganju za opremanje granice nisu povukli niti jednu lipu iz jednostavnog razloga što nisu znali da postoje ti novci. Najbolji dokaz vam je činjenica da su ukinuli upravu u MUP-u za europske poslove koja se time trebala baviti. Znate, kad ukinete upravu koja se treba baviti fondovima, onda vam je potpuno jasno da ne razumijete što vam je posao. Ja sam, kad sam došao na čelo ministarstva, odmah je vratio, postavio kompetentne ljude i mi smo evo već u nekih nepunih 3 godine povukli više od 1,5 milijardu kuna za opremanje granice. To znači ove sustave radarske, termovizijske i sve ono što možete vidjeti danas kad je u pitanju oprema hrvatskog policajca. Samo da kažem da je više od 5000 policijskih službenika nije imalo ni onu temeljnu policijsku opremu koja mu pripada po pravilniku, a kamoli neke veće infrastrukturne investicije, odnosno ulaganja. I time taj posao nije završen. Dapače, mi tek sad trebamo sa svom tom suvremenom tehnikom popunjavati one praznine, one rupe koje još uvijek postoje zbog vrlo složene konfiguracije terena uz granicu, pogotovo ovdje, ali i u Karlovačkoj županiji pa i u Ličko-senjskoj županiji. Za sve to trebate imati znanja. Svaki taj jedan sustav košta negdje oko do 10 milijuna kuna koje netko u Briselu treba odobriti, pregledati sve specifikacije, morate raspisati europski natječaj. Meni je drago da hrvatske firme su se već izvještile u proizvodnji te opreme, da je ona danas dobrim dijelom i hrvatska. Dakle, mi štitimo hrvatsku granicu na način da surađujemo sa hrvatskim poduzećima u projektima koje plaća Europska unija. Dakle, to je za nas win-win situacija, to je za nas idealno rješenje i da su, kao što sam kazao, naši prethodnici iz vlade gospodina Milanovića shvatili što treba raditi, mi bi danas imali najmanje 2,5 do 3 puta više te opreme na granici, međutim njihove godine su pojeli skakavci, nisu učinili ništa i sad je na nama da ubrzanim ritmom nabavljamo te nove sustave i da ih postavljamo uzduž granice, pogotovo ovdje u Sisačko-moslavačkoj županiji, i mogu slobodno reći da mi, odnosno timovi koji postoje u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, zapravo jedini u Hrvatskoj i znaju i razumiju taj posao. Granica je blizu, izbori su blizu, kampanja je u tijeku. Evo, gospodine Božinoviću, za kraj poruka biračima. Poruka biračima je vrlo jednostavna. Dakle, mi nudimo sigurnost hrvatskim građanima i kad je u pitanju ekonomija, i kad su u pitanju radna mjesta, i kad je u pitanju zdravlje, i kad je u pitanju u konačnici fizička sigurnost. Hrvatska je danas jedna od najsigurnijih zemalja u Europi po svim europskim statistikama kad govorimo o stanju i općeg kriminaliteta i drugih vidova kaznenih djela. Dakle, mi, građani nas poznaju, znaju koliko radimo, znaju da smo efikasni u onome što radimo. Vlada Andreja Plenkovića je to pokazala a siguran sam da je građanima na prvom mjestu sigurnost njihovih obitelji, njihove djece, njihovih starijih. Mi smo pokazali i učinkovitost i predanost u zaštiti svih kategorija hrvatskog stanovništva i čini mi se, i ne da mi se čini, nego sam siguran da je
sve drugo u ovom trenutku za Hrvatsku jedan eksperiment koji ne bi donio ništa dobrog, jer vidjeli ste i sinoć na sučeljavanju između lidera Hrvatske demokratske zajednice i Restart koalicije o kakvoj se tu zapravo razlici u znanju i iskustvu radi, tako da mislim da su građani dovoljno i fokusirani i svjesni o tome što im jamči bolju budućnost, jer ovo je, ponavljam, jedan eksperiment, sve ovo drugo što se nudi, što Hrvatska ne bi smjela sebi dopustiti, jer nemamo taj luksuz i nemamo vrijeme da neki od siline onih papira koje nose sa sobom konačno počnu nešto i čitati i razumjeti.